Danas idemo na Štrbački buk. Malo smo naprašli auto, ima malo makadamskog puta, ali nije puno. Zdravo. Dobar dan. Ovdje su ulaz plaćao nacionalni park, 7 maraka je po. Može. Evo, platili smo ulaz 7 maraka po osobi, djeca ne plaćaju. Pogledajte ovdje un. I veoma brzo smo na Štrbačkom buku. Evo nas. Parkirali smo auto. I ovo sad staza koja vodi dole do vodopada. Evo ovdje ima nekih suvenira, prodaju ljudi sokove, prodaju voće. Ovdje ima neki restoran Buk, evo sa lijepim terasom, lijepim pogledom. A dole ćemo kasnije na ovu livadu sjesti u jedan ovaj šadrvan. Puštamo se lagano niz stazu. Ovdje ima šadrvana. Tu ćemo kasnije sjesti da nešto jedemo. Idemo stazom do mjesta dakle možemo vidjeti vodopad, dakle imamo najljepši pogled na vodopad. Ovdje rijeka Unaj je bukvalno državna granica između Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Ova druga obala što vidite rijeke Une je već Hrvatska. Već se pomalo nazire, sad ćemo stići. Iza mene se nalazi Štrbački buk sa preko 24 metra visine, a on je rezultat nastajanja tektonskih pomjeranja i na ovim sedrenim naslagama. Ovdje voda ide sa svih strana. Evo da je stari mlin. Početkom 20. stoljeća obale ovog vodopada su krasili brojni unski mlinovi koji su podsjećali na sojenice, koji su koristili japonska i ilirska plemena. Znate, kad negdje odete u bilo koje mjesto, bilo gdje u svijetu, nekim ljudima se sviđa, a nekim ljudima se ne sviđa. Ja nisam čuo ikada da je iko rekao da mu se Štrbački buk ne sviđa. Ako vam se svidio video, lajkate, pretplatite se na kanal, besplatno je. A mi se vidimo na nekoj drugoj lijepoj destinaciji u našoj lijepoj Bosni i Hercegovini.